Zadnjeg vikenda športsko ribolovno društvo Vir u suradnji s Vir turizmom je organiziralo međužupanijsko prvenstvo u sportskom ribolovu s obale za seniorke. Na prvenstvu se našlo 48 predstavnica svih primorskih županija i grada Zagreba, kao i predstavnice 26 ribolovnih društva ili klubova. Predsjednica športsko ribolovnog društva Vir se prisjetila prijašnjih natjecanja koje su organizirali te komentirala prethodni dan aktualnog međužupanijskog prvenstva. Normalan slijed događanja se desio gdje smo iz prve organizirali male kupove lokalnog karaktera, a nakon toga prvi puta prije 3 godine smo napravili međužupanijsko natjecanje iz barke za seniore. Nakon toga vidjeli smo da je prošlo sve u redu, radimo nekakva županijska natjecanja. Svi kažu da smo dobri domaćini, pa onda valjda rado se vraćaju, a nama je drago da ih vidimo, tako da smo tu i ove godine. Jučerašnji dan je uglavnom bio dobar, malo je bilo ribe, čudan nekakav teren, ali sve u svemu dobro. Mi smo kao organizatori i domaćini napravili stvarno naše najbolje, a sad to je dio na koji ne možemo utjecati, koliko će biti ribe. Pojasnila je i koje kriterije suci imaju pri izboru najuspješnije udičarke. Gleda se količina ribe koja se uvatila i težina, od toga se izabire i najveći primjerak. Onda naravno tu postoje oni se bore u sektoru, znači 4 sa 4, po prijašnjim rezultatima na nižim natjecanjima oni se rangiraju kao nositeljice sektora ili druge u sektoru treće, i jednako tako se svaki dan za danom radi poredak unutar sektora, a onda između tih 12 sektora najbolja od najboljih dobiva pehar, prvo, drugo, treće mjesto. Spomenula je i veća ribolovna natjecanja za koje će se najbolje natjecateljice međužupanijskog prvenstva kvalificirati. Oni se bore za kvalifikaciju na državno prvenstvo. Državno prvenstvo je izlučno za ulazak u reprezentaciju. Hrvatsku reprezentaciju za sportski ribolov za seniorke, u ovom slučaju sa obale, gdje evo jedan dio ovih naših natjecateljki ovdje su u reprezentaciji, ove godine odlaze u Južnu Afriku na svjetsko prvenstvo u ribolovu. Predstavnica Vir turizma je istaknula na koji su način oni sudjelovali u organiziranju ovog natjecanja. Omogućili smo im lijepu ceremoniju za početak otvaranjem himne uz našu klapu Punta Dura Vir, te ih ugostili sa jednim svečanim domjenkom i kratkom zabavom, i u naredna 2 dana smo ih počastili sa ručkom i evo sada na kraju smo podijelili nagrade za one najbolje. Ja bih se htjela zahvaliti Športskom ribolovnom društvu Vir što je omogućio da ovdje održimo međužupanijsko prvenstvo u sportskom ribolovu. Izrazila je buduće planove i želje Vir turizma kod ovakvih vrsta natjecanja. Ja se iskreno nadam da ćemo ići na neke više nivoe, odnosno da ćemo ovdje uspjeti dovesti čak i do državnog prvenstva u sportskom ribolovu. Smatramo da, dobili smo informaciju da se natjecateljima jako sviđa ova pozicija na Viru i zadovoljni su što ovdje mogu imati svoje prvenstvo, tako da iskreno se nadam da ćemo ići na neki veći nivo. Pobjednica prvenstva je istaknula pozamašnu količinu uhvaćene ribe s kojom je osvojila prvo mjesto. Danas sam ulovila 39 važećih primjeraka, od toga su bile 33 špara. Odlučila sam se za taj ribolov vani jer je jedino vani jela riba, samo je trebalo biti strpljiv i baciti jako, jako van. Spomenula je svoje prethodne uspjehe u sportskom ribolovu kao i uspjehe vlastite obitelji. Ja potječem iz jedne ribolovne obitelji. Moj djed je bio prvak Jugoslavije, moj otac je bio prvak Europe, dvostruki, i puno, puno godina bio u reprezentaciji. Ja sam 8 godina bila u reprezentaciji kao juniorka, te sam nakon 18 godina nastupila prvi put u reprezentaciji prošle godine u Irskoj. Imam drugu medalju u svijetu, 2 druge još, 3 treće, tako da imam dosta uspjeha. Samo u seniorskoj kategoriji prvi put sam prvakinja međužupanije. Komentirala je i organizaciju samog natjecanja. To je druga međužupanija koja organizira klub na Viru i jako smo zadovoljni. Gospođa ovo to sve skupa u kompletu jako dobro nam ponudi, tako da nemamo puno problema kod traženja apartmana, doručka, ručka, sve je organizirano. Dvodnevno međužupanijsko prvenstvo u sportskom ribolovu s obale za seniorke je završio domjenkom te ceremonijom i raspodjelom pehara za najuspješnije natjecateljice.
Većina njih će se vjerojatno jednom opet naći na Viru, gdje će odmjeravati snage u sklopu nekog novog ribolovnog natjecanja.